Sad ću reći jednu svoju pjesmu, pa molim maestra Vlatka da mi pusti glazbu. Naboralo se nebo, poput moje duše, u kojoj su zemljom zatvorene pore, s oblacima što se bezuvjetno ruše, u tihoj slutnji čutim nove bore. Dugo već nisam budan, to me muči, i sve teže dišem, iako bez straha, jer tek ću spoznat kad se nebo sruči kako je biti potlačen bez daha. Kad uđem dublje u svoj sivi nemir, osjetim novo i duboko htjenje i tražim se, no tek sam, nije mi svemir koji tiho hropće za svoje smirenje. Jedan moj prijatelj je rekao, kakve to pišeš pjesme, kako nebo i svemir, ništa tu ne razumijem. Kaže, napiši neku veseliju malo pjesmu da svi, nešto što ja razumijem, jel? I te spotove, kaže, tvoje na YouTube što stavljaš, sve to, kaže, to niko ne razumije, kaže, nebo, pa onda more, tamo, planine, ko to sluša, gleda? Kaže, nešto malo konkretnije da nešto zaradiš, kaže, staviš u pozadinu jednu lijepu manekenku ili političara i onda ispod stih i to gledaju ljudi, kaže, to ćeš dobiti puno više lajkova i puno više pogleda. Ja kažem, pa dobro, ja ću tebi napisati jednu pjesmu, a ti meni napravi jedan spot. I moram vam reći da je stvarno dobio 10 puta više pogleda taj spot, ali ne smijem reći šta je stavio. Pozdravim. A ja sam njemu napisao jednu pjesmu haiku. To je pjesma koja ima na kraju naslov, znači obrnuta je. Ide ovako, kaže, daska prazna, daska prazna, rupa prazna, daska prazna, ravna. Pjesma se zove Tarabe. I on je bio oduševljen s tom pjesmom. Sad ću vam reći jednu pjesmu koja je ovako bratska, ne Bratstvo jedinstvo, nego bratska pjesma. Napisao je opet Inujević i govori o ljudima i o umjetniku koji se smatram umjetnicima, kako doživljavam ovaj svijet. Maestro, može glazbu. Ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti, koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti vje, ču i što sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste putove u mraku, mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas te isti i pamti da je tako od prastarih vremena i svi se ponavljamo i veliki i čisti kao djeca što ne zna još ni svojih imena. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele i sni su naši sami iz zajedničkog vrela i hrana nam je duša iz naše opće zdjele i sebični je pečat treba na srećela. Stojimo čovjek protiv čovjeka u znanju da svi smo bolji, međusobni, svi skupa, tmuši. Naša krv i poraz svih u klanju, opet je samo jedna historija duša. Strašno je reći uho oholosti, no vrlo srećno za očajničku sreću, da svi smo isti u zloči i radosti i da nam breme kobu počiva na zloču. Ja sam u nekom tamo neznancu i na zvijezdi daleko je raspredan.
a ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslo, razbit, u svijetu što jezdi. Pa kad ću ipak biti tamo, u mojoj biti, jer ja sam ipak ja, svoje glav, i onda ga nema. I sam šiljak, svrha žrtvovan masi, ja živim i umiram u svijema. Ja bezimeno ustrajem u braći. Hvala lijepo.